je vrijedna kao litra punomasnog mlijeka. Samo što zbog litre mlijeka ne gubite vozačku. S obzirom na to da ni vi ni ja večeras ne vozimo, idemo na pivo. A kako to obično u ovoj emisiji bude, pivo će proizvesti Slavonac Šumar. Selo Sičice od nepunih 400-tinjak stanovnika smjestilo se južno od Nove Gradiške u općini Vrbje. Davnih dana cijeli je ovaj kraj bio poznat po proizvodnji pivarskog ječma. Naime, do kraja Drugog svjetskog rata u Novoj Gradiški je postojala pivovara Lobe, od koje je danas ostao samo znameniti brend Ožujsko pivo. Posljednjih 15 godina šumarski inženjer Mario Bošnjak s obitelji pokušava evocirati pivarsku tradiciju Novogradiške Posavine. Mi smo odrasli uz pivarski ječam i tvornicu slada Rečiće. Kako je Bošnjak proizvođač pivarskog ječma, a u turističkom seljačkom domaćinstvu može nuditi samo svoje proizvode, odlučio se za pivo iz vlastitog kotla. Ovako, u ovom očiću imamo slad. Slad je u principu naklejali ječam, to je osnovna komponenta za proizvodnju piva. Ona je, u početku je bila žitarica koja je naklijala i u fazi naklijavanja su se razvili enzimi alfa-amilaze, beta-amilaze koje će nam poslužiti za pretvorbu prvobitnog škroba u šećer. Prije nego što se ubaci u vruću vodu, slad se mora samljeti u specijalnom mlinu, kako bi se ljuske samo malo oštetile, a da se sirovina ne pretvori u brašno. Nakon toga mljeveni slad ubacuje se u kotao. Omjer vode i slada je 1:5. Ovako, sad smo stavili slad. Temperatura u kazanu je momentalno 62 stupnja i dolazi sada do razvijanja aktivacije enzima. Enzimi pretvaraju sada škrob u šećer. Znači, složene ugljikohidrate razbijaju na jednostavne ugljikohidrate. Nakon 60 minuta imat ćemo pretvorene, šećer će pretvoriti se u škrob. I tada dižemo temperaturu na 72 stupnja. Ta faza potrajaće oko 45 minuta, a nakon nje završeno je takozvano ukomljavanje. Kada završimo sa procesom ukomljavanja, moramo odvojiti od tekuće, od komine, tako da dobijemo bistrinu piva, a negdje na granici komercijalne, odnosno konzume bistrine piva. To se radi u ovome cjednjaku, gdje ova ljupica će formirati prirodni filter koji će se staložiti na dnu kazana, odnosno na dnu ovog cjednjaka. Cjednjak ima posebno perforirano dno kroz koje će se materijal procijediti i vratiti u glavni kotao, ovaj put na 92 stupnja. U toj fazi dodaje se hmelj, ključni sastojak bez kojega bi pivo bilo slatkasto ili bljutavo. Pivo se ne proizvodi od hmelja, nego od pivarskog ječma. Glavni sastojak za proizvodnju piva je ječam, odnosno žitarice. A hmelj je začin koji je, odnosno to je čarobnjak koji će pivo, odnosno ovu sladovinu će preusmjeriti u pivo. Poslije će se dodati još jedna vrsta hmelja, a zatim pivo treba što prije ohladiti na 12 stupnjeva Celzija. Tako ohlađeno i s dodanim pivskim kvascem ide u fermentator, gdje će odležati tjedan dana. Nakon toga mlado pivo spremno je za konzumaciju. Inače, iz pivarske sirovine može se dobiti i sapun, te još ponešto. Ovo je maltoza. Ovo je, znači, u jednom od prijašnjih kuhanja piva sam izdvojio jednu količinu sladovine i koju sam dehidrirao do ove gustoće. Ovo ja ne koristim u pivu, ovo koristimo kao sladilo kad nam dođu gosti, sladilo za kavu, za čajeve, za sokove. To je u biti šećer. Mario Bošnjak je šumarski inženjer, zaposlen u Hrvatskim šumama, a seoski turizam njegovoj obitelji dođe nešto poput hobija ili dopunske djelatnosti. Znači, to je produkt onoga što smo objašnjavali. Tako je, tako je. Zbog čega čaša mora biti hladna i isprana u vodi prije točenja? Zato da se pivo ne pjeni, da čaša bude jednako ohlađena kao i pivo što je ohlađeno u točioniku. U Hrvatskoj ćemo to jako rijetko vidjeti, jel da? Pa u komercijalnoj ugostiteljstvu da, ali u profinjenijem i specijaliziranom ugostiteljstvu to je uobičajeno. Gerb ovog gospodarstva prikazuje stabljike hmelja i ječma te tradicionalni pivarski alat.
U donjem dijelu je uredba o čistoći piva, a u sredini vrba, simbol općine Vrbije. Ovo je poljoprivredno gospodarstvo i prije Drugog svjetskog rata proizvodilo pivarski ječam. Imalo pilanu i veliku stočnu proizvodnju. Zato su ispod dvorišta 4 velika bunara. U sušnom periodu godine ne koristimo iz jednog razloga što naši bunarevi pokupe vodu od susjednih bunareva, pa je problem nam, to ne predstavlja problem. Koja voda je bolja za pivo? Konvencionalna iz vodovoda ili ova iz bunara? Pa vidite, za pivo je karakteristično da su bolje što mekše vode. Voda se danas da omekšati sa jednim sistemom omekšivača. Pretpostavljam u home brevingu da bi bila bolja voda iz vodovoda, zato što distributer vode će vodu omekšati zbog svojih sistema i plasirat će vodu na tržištu kao meku vodu. Na obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu Bošnjak uzgajaju se i domaće životinje. Proizvode se kulen, kobasice i ostali slavonski specijaliteti. A gospođa Marijana Bošnjak, inače diplomirana ekonomistica, uvela je u ponudu i vlastiti recept – kuhano pivo. Kuhano pivo. Zvuči kao dobra okrepa za junake naše sljedeće priče. Moram vam reći